Ovo je stvarno dobro pitanje gdje prvo dođemo da razmislim gdje sam ja od tih svih 10. Pa ja se to pitam, mislim svi se na neki način pitaju. Da to svi trebala pitati. Bez obzira na naziv tehnologije koja dolazi, uvijek postoji taj strah od nepoznatog jer ne znam zapravo što nam nosi. Na to su kolege spomenulo nekoliko dobrih stvari, mislim da je jako važno cjeloživotno obrazovanje i edukacija. Jer jedino tako se možemo prilagoditi trendovima koji dolaze. Situacija i brzina promjena se neće smanjiti, to će samo biti još brže. Ili ćemo to prihvatiti, ili ćemo biti među oni drugi koji ste naveli da nisu zapravo dovoljno atraktivni na tržištu rada. Hoće li doniti nerv? Vjerujem da hoće, ali opet moramo biti spremni na promjene, kao i do sada. Mene to zapravo više podsjeća na onu sliku da li guraš kolica sa kockastim ili sa kupljivim kotačem. Tako da moramo prihvatiti to i počet učiti o tome ako već nismo. Svaka nova tehnologija, pa tako i ova, ukida nekakva radna mjesta, ali dovodi i nova. Tako da mislim da trebamo biti u strahu ako nismo spremni na promjene. Ali ako smo se spremni educirati i prihvatiti trendove koji dolaze, bez kojih neće se vratiti svijet unazad, onda mislim da su nam šanse ipak nešto veće.